Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, područnog ureda Krapina i partnera Krapinsko-zagorske županije, HGK Županijske komore Krapina, Obrtničke komore Krapinsko-zagorske županije, Zagorske razvojne agencije, Partnerskog vijeća za tržište rada i naših domaćina Srednje škole Krapina. Dan profesionalnog usmjeravanja je aktivnost zavoda kojom se naglašava važnost dobro pripremljenih karijernih odluka pri odabiru ili promjeni zanimanja. Danas imamo višestruki cilj: promicati nedostajuće zrcanje na tržištu rada, osnažiti profesionalno informiranje i savjetovanje mladih, povezati obrazovni sustav s potrebama tržišta rada, poticati cjeloživotno učenje i karijerni razvoj. Naš će program dodatno obogatiti radionicom izradi panel rasprava sa relevantnim stručnjacima iz područja obrazovanja i gospodarstva. Drago mi je što su se današnjem obraćanju pridružile i važne javne službe: policija, Zavod za hitnu medicinu, MORH, područni odsjek za poslove obrane Krapina, javna vatrogasna postrojba i vatrogasna zajednica Krapinsko-zagorske županije, koji će mladima nastojati približiti svoje zanimljive, ali i za sve odgovorne profesije. Za sve ostale posjetitelje, zaposlene i